kojim je to problem i zbog čega je to? Pa mene zanima za početak da li smo stvarno iznenađeni. Dakle, postavlja se pitanje nakon posljednje smjene koja je došla iz razloga što je vozač bivše ravnateljice počinio nekakav prekršaj ili propust i ona je nakon toga otišla iz osobnih razloga. Zapravo možemo se zapitati da li je zapravo otišla iz razloga što je hapsila HDZ-ove ministre. Mene ne čudi izrazito da se sadašnjoj šefici DORH-a nitko nije javio na natječaj. Tako da ono što svakako mogu reći na tu temu je da je to izrazito zabrinjavajuće i da je to simptom šire bolesti uništavanja institucija koju Plenkovićeva vlada zaista sada, to je najveći kontinuitet njegove vlade. Evo sad sam provjerila, recimo za SAFU, kao što se sjećate, Petrić je bio uhićen u 11. mjesecu 2021. Oni su šefa za SAFU našli u srpnju ove godine. Toliko im je dugo trebalo, zato što su institucije stvarno dovedene na koljena. Zbog čega za nikada ne želi javiti, mislite da ih je strašno, da se ne da za taj novac raditi bazog posao, što je malo glavni radovi ili pa mislim da to da se DORH između ostalog, dakle i to da je ravnateljica DORH-a dolazila u Sabor i više puta lagala i uhvaćena u laži, koja vam onda postaje šefica de facto, da to nije motivirajuće za ljude koji bi htjeli profesionalno, angažirano i sa srcem raditi svoj posao. Evo, mogu samo to reći. Ja mogu iz vlastite perspektive reći da bi meni to bilo demotivirajuće. Dodatno, naravno, idemo do toga da su i resursi tamo kakvi jesu i da je opterećenje izrazito visoko, a uvjeti za javiti se na taj natječaj isto zapravo dosta rigorozni. Ili pomoglo povećanje plaća, što je napraviti sad ovom? Pa mislim, pomoglo bi da se tim institucijama vrati mjesto i položaj kakvi zaslužuju. To je za početak, da im se vrati njihova neovisnost kakvu zaslužuju, a ne da čelnici tih institucija u Saboru lažu, bivaju uhvaćeni i ne podnose nikakvu odgovornost za to. Evo, to bi za početak pomoglo, a onda nakon toga, naravno, da poboljšanje uvjeta za takva izrazito odgovorna, složit ćemo se da je biti ravnatelj USKOK-a izrazito odgovorno mjesto, naravno da bi to doprinjelo. Ali mislim da je prvi preduvjet ovo da se tim institucijama vrati dostojanstvo i položaj kakvog sada, nažalost, zbog toga tko ih vodi, više nemaju.